Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. O dobri stvoče svjetlosti, što daješ svjetlo svagdanje, što stvara cvijet započinješ, stvorenjem svjetla prvoga, i danom zoveš časove, što vežu jutro s večerom, već pada tama večernja, čuj molbe naše, čuj nam plač. Ne pusti da nam porok ljut, u duši život u duši, da tebe suma smetnuši, u grijehe ona utone. Na molitvu je potiči, daj život joj zadobiti, daj bježati od pristupa i okajat bezakonja. Podijeli oče milostiv i sine jednak ocu svom, što s njim i s duhom presvetim u kraju vladaš vječitom. Amen. U svetim odorama prije zore rodih te, aleluja. Reče Gospodin gospodinu mojemu, sjedim iz desna, dok ne položim dušmane tvoje za podnožje tvojim nogama. Žezlo tvoje moći protegnut će Gospodin sa Siona, vladaj posred svojih neprijatelja. Spreman je tvoj narod u svetim odorama za dan tvog junaštva. Kao rosa iz krila zorina uzate su mladi ratnici. Zakleo se Gospodin i neće se pokajati. Zauvijek ti si svećenik po redu Melkisedekovu. Gospodin ti je s desna, on će oboriti kraljeve u dan gnjeva svojega. Na putu će se napiti s potoka, visoko će dignuti glavu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U svetim odorama prije zore rodih te, aleluja. Blagogladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago čovjeku koji se boji Gospodina i koji uživa u naredbama njegovim, moćno će mu biti na zemlji potomstvo, na pravednu će pokoljenju počivati blagoslov. Blagostanje i bogatstvo bit će u domu njegovu, njegova pravednost ostaje dovijeka. Čestitima svi će, ko svjetlost u tami, milostiv, milosedan i pravedan Gospodin. Dobro je čovjeku koji je milostiv i daje uzajam, koji poslove svoje obavlja pravedno. Dovijeka neće on posrnuti, u vječnome će spomenu biti pravednik. Žalosne se vijesti neće bojati, stalno je njegovo srce, uzdajući se u Gospodina. Postojano mu je srce, ničeg se ne boji, neprijatelje svoje prezire. On rasipno dijeli, daje sirotinji, pravednost njegova ostaje do vijeka, njegovo će se čelo slavno uzdići. Ljutito će to gledati bezbožnik, škrguta će zubima i venuti, propašće želja opakih. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Blagogladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Hvalite Boga, sve sluge njegove, i mali i veliki, aleluja. Aleluja, spasenje i slava i moć Bogu našemu. Doista, istiniti su i pravedni sudovi njegovi, aleluja. Aleluja, hvalite Boga našega, sve sluge njegove, svi koji se njega bojite, i mali i veliki, aleluja. Aleluja, jer zakraljeva Gospodin, Bog naš sve vladar. Radujmo se i kličimo i slavu mu dajmo. Aleluja. Aleluja, jer dođe svadba Jagančeva, opremila se zaručnica njegova. Aleluja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Hvalite Boga, sve sluge njegove, i mali i veliki, aleluja. Kratko čitanje iz poslanice Hebrejima. Vi ste pristupili gori Sionu i gradu Boga živoga, Jeruzalemu nebeskom, nebrojenim tisućama anđela, svečanom skupu, crkvi prvorođenaca zapisanih na nebu, Bogu, sucu sviju, dusima savršenih pravednika i posredniku novog saveza Isusu, i krvi škropljeničkoj što snažnije govori od Abelove. Velike naš Gospodin i silna je moć njegova.
velik je naš gospodin i silna je moć njegova. Nema mjere mudrosti njegovoj i silna je moć njegova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, velik je naš gospodin i silna je moć njegova. Hoće li tko za mnom, neka se odreče samog sebe, neka uzme svoj križ i ide za mnom. Veliča duša moja gospodina i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Hoće li tko za mnom, neka se odreče samog sebe, neka uzme svoj križ i ide za mnom. Križ gospodin je glava naša, a mi smo udovi njegovi. Poklonimo se njemu i radosno mu uskliknimo. Dođi kraljevstvo tvoje, gospodine. Spasitelju naš, daj da crkva tvoja postane sve očitim sakramentom jedinstva ljudskog roda i sve djelotvornijim otajstvom spasenja svim ljudima. Dođi kraljevstvo tvoje, gospodine. Bliz budi uvijek biskupskom zboru s papom našim i složi ih u jedinstvu ljubavi i miru. Dođi kraljevstvo tvoje, gospodine. Daj da se s tobom, božanskom glavom, tješnje združe svi kršćani i svjedočanstvom života tvoje kraljevstvo obznanjuju. Dođi kraljevstvo tvoje, gospodine. Podaj svijetu mir, da posuda cvate siguran i miran život. Dođi kraljevstvo tvoje, gospodine. Pokojnima daj da uskrsu na život vječni, a nama daj da budemo dionicima njihova blaženstva. Dođi kraljevstvo tvoje, gospodine. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Daj, gospodine, da ti uvijek služimo sa strahom, poštovanjem i ljubavlju. Ti nikada ne kratiš svoga vodstva vjernima, koje si utemeljio svoje ljubavi. Po gospodinu našem Isu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljujemo gospodina. Bogu hvala.